أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله قال الله جل شانه وغسبدار وشي سيئة ونكا سلامات السلام na učitelja svijeta Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Oni koji ciljano zulum žele narodu, bilo kojem čovjeku na zemlji, bez obzira koje vjere, sa njima nema lijepo. Nema lijepo, lijepe rasprave, kaže Allah. A sa onima koji su, jak su druge vjere, samo kaže, na najljepši način sa njima, sa sljedbenicima knjige. Osim sa onima koji zulum čine. E sad zulum možda čini musliman, jel? Koliko i on čini zulum, jel? Znači, sa njima nema lijepe rasprave. Znači, oštro, žestoko, kad je u pitanju da se brani čast čovjekova. Jer dole kaže Allah, pošto ima oni koji su jedva bi dočekali da je Rasulullah sasvim bio ono, da je bio ono pismen, pa da zna da on napiše knjigu. Što da bi mogli oni da pripišu njemu, to je njegova knjiga. Pazi, i bez toga što znaju da je on bio u takvom stanju, oni kažu to je njegovo djelo. I dan danas u mnogim knjigama, pazite ovo zapadnim, kažu ono, djelo Muhammedovo, Kur'an, djelo Muhammedovo. I dan danas. Znači, volili bi da je, znaš, da je znao pisat Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da ima i dokaz. Čekaj, on bar pisao, oni svoje glave pisao, šta me? 48. ajet. Kaže, ti prije nje, dakle, prije Kur'ana, nijednu knjigu nisi čitao, subhanallah. A nisi ni, kaže, desnicom, rukom svojom, ništa napisao, subhanallah. Inače, kaže Allah, posumnjali bi oni što laži govore. Odmah bi posumnjali, da je on samo znao pisat, subhanallah. Ali, kaže, to su, kaže, jasni ajeti koji su, kaže, u prsima onih kojima je dato znanje. A naše ajete negiraju samo zločinici. Ja Allah. A mi ćemo otkrivati kroz život kako je ko zločin. Ja? Ali ti uzima za svjedoka. Ostave, kaže, između tebe i bilo koga, neka svjedok bude Allah. On će posvjedočiti. 56. i 57. O robovi moji, vi koji vjerujete, zemlja je prostrana. Ja Allah, to znači ako živiš u takvom mjestu gdje ti ne možeš da očuvaš vjeru islam, gdje ne možeš da živiš, a da širk ne činiš Allahom, zemlja ti je prostrana. Znači, idi će god hoće živi. Široka. Fa'ijaja fa'budun. Samo mene obožavajte. Mala, ne mogu da idem odda, ja sam tu navika, ja sam tu rođen, ja sam ovo ono. Ali ba, zar ćeš širk da činiš? Zar ćeš biti od onih pasivnih koji će samo posmatrat kako se pocijenjuje žena? A? Kako se ponižava, kako se moral širi? Odnosno, ne moral. Jer mi težimo da širimo moral. I da bi kasnije, dječju, kako će, znaš, valja meni sad, teško je prebacivati se. Kullu nefsin daj katul maut, kaže Allah odme iz ovoga, preselit ćeš svakako. Allah. I silom ćeš se vratiti iz tvog rodnog mjesta. Vratit ćeš se svakako. Pa ne mogu ja sam se zakovao ovdje. Pa nemoj ti biti kao oni koji su se zakovali za zemlju. Da bi kasnije, subhanallah, kaže, ja divna, kakva divna nagrada čeka one koji samo djeluju, koji samo rade, koji samo trude. A oni imaju, kaže, dvije osobine. Oni su izdržljivi i oslanjaju se konstantno na Allaha. A, ovo su iste dvije osobine tamo gdje šeitan ne može, s kojima ne može vladati. Ne znam ti ja gdje da živiš, kako god mjesto, samo pazi ove osobine. Ti moći ćeš tu. A ako si sam bić, hajde onda idi na drugo mjesto. Nemoj tražiti opravdanje to što ne možeš tu, ja ću ostati, jer većina, kako većina, tako i ja. Znači, većina u zabludi, ti u zabludi. Ja. Većina širk čini i ti širk. Prostran ti je zemlja, hajde na drugom mjestu. Međutim, mi se bojimo radi onaj posla kojeg imamo, da? Posao kojeg imamo, redovnog plata, dolazi i tako. Zato onda Allah kaže, pa svaka životinja koja hoda po zemlji, Allah se o njoj brini, pa i o tebi. I on je obskrbljava, pa i vas.
Rekli smo na početku sura Ankebut, Pauk, da Allah žanu želi da su neminovnost, da je neminovnost da vjernik ima iskušenja i belaje kroz koja će prolaziti. I to su ispiti, to su očišćenje, to su unapređenja, to su nagrade. Ali on mora svoj trud da pokaže, da bude izdržljiv u djelovanju. E ako budeš izdržljiv, onda te slijedi ovaj 69. ajet, kraj sure. Oni koji nastupaju i žrtvuju sve i daju se skroz na mom putu, mi ćemo ih sigurno uputiti putevima koji vode nama. Vidite ovo, putevima, nije rečeno putu, a? Znači različiti su puteva, cilj je isti. Znači, pusti što on ima takav metod, pusti ovaj što ima ovaj metod i tako da. Svaki ima različit metod kako će on ostvariti. Njegov je posao takav, njegovo je mjesto, pozicija mu je takva da on mora tako da djeluje. A ti hoćeš svi ko ti da djeluju. Ne. Svako ima svoj metod, on zna najbolje kako će ko prihvatiti njegov način. Allah je konstantno sa onima koji drugima žele više nego sebi. Allah. Znači ako se trudiš, ne da bi sebi što više obezbijedio i imao i tako dalje, nego da drugom počneš da izgledaš u susret, da već o drugom počneš misliti. Molim Allah dželešanu da nas učini od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu času pored sve ashabi da je al-Fatiha.